Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Kako je pravilno? Unatoč nečemu ili usprkos nečemu. Pravilno je i unatoč i usprkos. Možemo upotrebljavati ili jedan ili drugi prijedlog, međutim značenje im nije potpuno isto. Naime, značenje prijedloga usprkos je daleko jače, ono znači protiveći se kome i iskazuje neku jaču dozu protivljenja, suprotstavljanja nečemu. Dakle, kada kažemo unatoč nečemu, naravno, moramo paziti na to da nije pravilno unatoč nečega, nego je pravilno unatoč nečemu, jer je riječ o dativu, unatoč komu ili čemu, unatoč svim problemima na koje smo nailazili, uspjeli smo se osloboditi ili položiti ispit. To je pravilno, dakle, unatoč svim problemima, a ne unatoč svih problema. Dakle, pravilan je dativ. I znamo da unatoč i usprkos dolaze uz dativ, ne uz druge padeže, ali kad kažemo unatoč, onda to ima blaže značenje, ali kad kažemo usprkos svim problemima, onda je tu značenje puno jače, ima značenje naime protivljenja, suprotstavljanja i možemo uvijek reći da kad smo upotrijebili prijedlog usprkos, onda da je način dolaženja do nečega bio daleko teži i da smo se morali zaista boriti da bismo nešto postigli. Dakle, možemo upotrebljavati i unatoč i usprkos, ali svjesni toga da njihovo značenje nije posve isto. Hvala vam lijepa na praćenju i čestitam vam što unatoč svim problemima, unatoč poteškoćama, unatoč svim obvezama koje svakodnevno imate, nalazite vremena i za praćenje ovog kanala, za uživanje u hrvatskom jeziku i za njegovo učenje i trajno ovladavanje njime u govorenju i pisanju.